Hvala lijepo. Dobar dan svima. Eto, drago mi je da smo se okupili ovdje u predvorju Nacionalne i sveučilišne knjižnice ovim lijepim povodom, a to je zapravo donacija ukrajinske knjige, ukrajinske literature, koju preuzimamo od, zahvaljujući veleposlanstvu Ukrajine u Republici Hrvatskoj i uz podršku Ministarstva kulture i medija koja nas uvijek prati i koja uvijek prati takve akcije. Dakle, radi se o literaturi koja će biti potrebna i našim korisnicima, dakle hrvatskim građanima, naravno i ukrajinskim građanima koji se nalaze privremeno ili trajnije u Hrvatskoj i koju ćemo mi ne samo ponuditi na poseban način da bude vidljivo da se radi o ukrajinskoj literaturi, nego ćemo podijeliti i sa još nekim relevantnim knjižnicama u Hrvatskoj koje mogu plasirati takvu građu na najbolji način svojim korisnicima. Ono što je, to je samo jedna od stvari s kojom se eto, Nacionalna i sveučilišna knjižnica uključuje u sve one akcije i kampanje koje je moguće učiniti zbog situacije, zbog rata u Ukrajini, zbog želje da se pomogne svima, a mi smo naravno još i posebno osjetljivi, posebno usmjereni na knjižničarstvo i na knjižnice. Na dolasku, hvala vam na velikom interesu prema ovoj akciji. Već drugu godinu traje provedba projekta Prvi dan Ukrajine gospođe Helene Zelenske, Ukrajinska knjiga za ukrajinsku djecu. Danas je ovaj dan kao jedan korak, kao jedno dio ovog projekta. Danas veleposlanstvo Ukrajine donira u okviru ovog projekta čitav niz knjiga, različitih knjiga na ukrajinskom jeziku, dječja knjiga, znanstvena knjiga, posebne knjige i tako dalje. Ja mislim da ukrajinska knjiga nacionalna sveučilišna knjižnica bit će kao jedna poruka, ne samo za Ukrajinice, za Hrvata, u ovom trenutku, a i mislim i u budućnosti. Koristim ovu priliku zahvaliti gospođi ministrici kulture i medija Republike Hrvatske na jednoj snažnoj podršci projekta i već znamo da ukrajinska knjiga već je u više od 200 knjižnica Hrvatske. To znači da ukrajinska knjiga ide prema Ukrajinaca, to znači da Ukrajinac ima mogućnost, ako je potreba, a uvijek je potreba knjige, da čita, da znaje, da nauči šta je bilo, šta je sad. Nacionalne sveučilišne knjižnice, da danas nekoliko tjedana nakon projekta gdje smo prezentirali donacije narodnim knjižnicama koje smo osigurali u suradnji sa udrugom EKHAB-a, sredstvima Ministarstva kulture i medija, danas svjedočimo još jednu donaciju knjiga kao što su rekli i ravnateljica i veleposlanik. Ovo je onaj naš doprinos i približavanju hrvatskog i ukrajinskog naroda u ovim teškim vremenima, ali svakako i naš doprinos da se izbjeglice, oni koji su morali pobjeći iz Ukrajine za vrijeme boravka u Hrvatskoj, što lakše integriraju i da im pomognemo i na ovaj način dostupnošću knjige, da kroz te strahote prođu sa što manje traumom, posebno da govorimo o djeci.